U svih 11 izbornih jedinica nositeljica liste ove koalicije je Ruža Tomašić. Prvi na listi u našoj izbornoj jedinici je Luka Podrug, politički tajnik HČSP-a, dok je drugi Florijan Žižić, predsjednik županijske organizacije HSP-a dr. Ante Starčević. Najuži program pravaškog kišobrana nosi zajednički nazivnik R7, odnosno Ružinih 7, a sastoji se od 7 glavnih točaka. A to su gospodarski rast, nacionalna banka, regionalizacija i decentralizacija, reforma javne uprave, zaštita prirodnih dobara, obrazovanje i isključivi gospodarski pojas. Pod gospodarski pojas ne mislim samo na more, kazala je Tomašić, već i na fond ribe, prirodni plin i naftu, a voljela bih i da se ispita je li netko dobio novac da se ne proglasi gospodarski pojas. Poseban naglasak Tomašić stavlja na borbu protiv korupcije. To je nešto što smo mi počeli, mi smo poznati po tome, nastavit ćemo i dalje, jer ovo sad što se radi to je opet zamagljivanje, jer u Hrvatskoj je pokrenuto 45 istraga u posljednje 2 godine što se tiče korupcije, teški 2 milijarde 150 milijuna kuna. Do sad je optužnicama pokriveno samo 580 milijuna kuna, a pravomoćno sankcionirano jedina i to je Neven Jurica 670.000 kuna. Luka Podrug, prvi na listi pravaškog kišobrana za 9. izbornu jedinicu, kazao je kako je ova koalicija napokon pokazala pravaško zajedništvo. Ova koalicija se zalaže za nacionalno neovisnu, gospodarski suverenu, demokratski obnovljenu, socijalno pravednu i moralno zdravu Hrvatsku. Pravaški kišobran, po riječima nositeljice liste Ruže Tomašić, nada se osvajanju 8 zastupničkih mjesta u Saboru.